Ja sam Vlado Maruš, ako me ne pripoznajete, ispod maske, predsjednik Udruge razvojačenih branitelja. Ovo su moji suradnici iz Posušja, Gruda i Širokog Brijega. Zbog ignorancije poznate odavno vama i nama, predstavnika vlasti i takozvani braniteljskih udruga, krovni, temeljni ili reprezentativni, koje nikav zakon ne poznaje, mi smo bili prinuđeni formirati krizni stožer Udruge razvojačenih branitelja HVO-a Županije Zapadno-Hercegovačke. A sve iz razloga jer smo se obratili medijima, javnim pozivom i otvorenim pismom, gdje smo dali konkretne prijedloge kako pomoći razvojačenim braniteljima HVO-a koji nemaju nikakvih primanja iz rata, a sad su ostali i bez drugih primanja. Unatoč našim pozivima, pismu, sve objave predstavnika vlasti i udruga idu u jednom smjeru, a to je kako pomoći posrnulom gospodarstvu, privatnicima, poduzetnicima, umirovljenicima, zaposlenima. A dakle, vi živi koji nemate nikakvih primanja, vas niko ne spominje. To je nama očekivano od njih, jer nisu nam ništa ponudili 25 godina na staru i muče. Zbog toga smo formirali krizni stožer. Ovako, ovaj krizni stožer nudi konkretne mjere za spas ovih ljudi. Nas ima u udruzi registrirani ured 220. Međutim, stvarna cifra je veća. Sad je taj broj povećao drastično. Ono što mi nudimo i tražimo, i pismeno i javno, je sljedeće. Da se takvim ugroženim obiteljima, gdje je branitelj nositelj, pomogne s 500 maraka jednokratne pomoći kao prva ruka. Sljedeće, da se takvim braniteljima omogući nabavka sjemena, sadnica, gnjojiva, domaćih životinja, poljoprivrednih strojeva uz rok otplate, da bi mogli ljudi raditi, jer falit će hrane na jesen svima nama. Po našem pozivu, grad Široki Brijeg vidim da je poduzeo neke aktivnosti i dodjela tih sadnica sjemena. Međutim, ja sam ih zvao u ime udruge i opet takvo pravo nabavke sjemena, gnjojiva i ostalog imaju oni koji su upisani u registar poljoprivrednih proizvođača, takvi je 700. A tvrdim odgovor, nek slušaju mediji, od tih 700, 500 i ne znam kako magarac izgleda uživo ili brazda na njim ili motika. A mi bi radili. Dakle, nas se niko ne sjeća. E sad, od kad smo mi to objavili, taj javni poziv, odmah kažem, krenuli smo u konkretne mjere. A konkretne mjere su da ćemo otvorna pisma od naše dopise službene pečaćene slati na njihove adrese, a predstavnici vlasti imaju priliku da osvjetlaju svoj obraz. A već nam se, da odmah kažem, javili ljudi, gospodarstvenici koji žele pomoći ovu inicijativu, traže da im ostavimo podatke. Međutim, jutom ćemo biti pametni i precizni, nećemo ostaviti podatke udruge, već ljudi. Dakle, svi gospodarstvenici, ljudi koji mogu pomoći tim obiteljima, imat će priliku pomoći indirektno, ne preko udruge. Broj 2. Tražimo da se obustave svi ovršni prijedlozi, evo vidimo da su obustavljeni u ovom periodu, kao neće slati ovršne prijedloge, tužbe. Tražimo da se oslobode plaćanja ovi ljudi koji su ostali bez primanja, branitelji i stanovništvo, komunalija, struje, vode, telefona ovih par mjeseci. Mislimo da Elektroprivreda i Eronet neće osiromašiti zbog ovoga. Što tiče banaka kredita, tu smo predložili moratorije. Ovaj period nema kamata, nek miruje. Kad se stanje stabilizira, ljudi će vraćati svoje obveze i svoje kredite. I normalnu pomoć u poljoprivrednim proizvodima, oni sadnicani, sjemenin i tako da. To su konkretne mjere za spas ljudi, ne samo nas, nego ove regije cijele, jer hrane će faliti. A mi svi imamo ovdje svoje proizvode. Dakle, to su naši planovi koje ću ja večeras preko Širokog info konkretizirati i napisati kako ljudi mogu, koji žele pomoći i tako dalje. A sad bi ja dao riječ našem predstavniku iz Posušja i Gruda, nek se par riječi i oni obrate, da ne ispada da se borimo samo za ljude sa Širokog Brijega. Imamo čovjeka iz Rakitna, oca petero djece, koji je u Njemačkoj radio kao branitelj, samo on je prošao sve terene i u Sarajevu ne prosjede, otišao je raditi, hraniti petero djece, vratio se, sad ne može u Njemačku. Međutim, hvala Bogu, rade, siju on i žena i dječica. Pa nek on malo svoja iskustva kaže, šta njega muči 25 godina i sada. Izvolite, Željko Tokić iz Rakitna. Ja sam Željko Tokić iz Rakitna, predstavljan razvojačene branite općine Posušje kao krizni štab. Vlada je sve rekao, bili smo od prvog dana zajedno i na prosi i na svemu. Ja sam godinu i pol dana otišao za Njemačku, šta ću, nisam
jer svakdje su nas izbacivali, smo god neku tražili nešto ne za sebe, nego za općenito, za ljude koji su s nama bili, uvijek smo bili šikanirani. I nažalost doživio sam u Njemačkom smenom, čovjek radi, znači on je otišao 91. gore, znači nije bio na terenu. I on se meni hvali da on ima i trolist i penziju iz Hrvatske, ovo ono. Ja govorim kako neko može tako nisko past i ko je taj da mu to potpiše. Ja ovdje isto apeliram, recimo ti zapovjednici što su bili, oni su bili zapovjednici, da su tako nešto nisko pali pa su potpisivali tako te stvari, recimo kako mogu nama gledati u oči kad me sretne, evo rekao Vlado, petero djece, ja sam sad došao prije mjesec dana i krenio sam na večer i Čičko me zove, kaže otkazano sve. Jer sad recimo Njemačka je opet malo normalnija država od nas, oni će meni sad platiti to i nešće sa ovoga arbesanta onaj. Ali šta dalje ako se ovo nastavi? Znači ja imam recimo mogućnosti u Rakitnu, znači imam zemlju, imam sve, imam i hvala Bogu nabavio sam i traktor prije tog svega, ali onaj, niko se pomoć nije ponudilo, ni meni, ni ima i takvi u Rakitnu kogodać. Imaju oni strojeve, ima, ali sučin će raditi. Nema za sjeme, nema za gorivo, nema ni zašto. Ja ne znam ovo onaj, dokle ovo vodi, ali ovo ne vodi na dobro. Jer ljudi su već neki moji suborci, već su malo više na psihičkom bazi nego da je strah od korone. Jer korona nije problem, nas korona tare ima 25 godina. I ona će nas uništiti, ta korona od 25 godina što nas pomalo izgoni, iseljava i dovodi nas do prosijeg štapa, ali to nije dobro. To će njima se obiti o glavu, baš političarima. Ali pitanje je samo dana, sata, kaj se to desi. Već neki tamo, ja i znam, objavljuju, kaže, mogu 20 ljudi naoružati. Pa šta ako se to desi u posliči da čovjek na čovjeka puca ili u Širokom ili Grudama ili bilo gdje u Hercegovini. A to će oni odgovarati za to. To nećemo mi odgovarati, nego oni. I ovo ako se prema braniteljima ne izjednači, što stalno, recimo moj imenja Željko Glasno naglašava da se izjednači pravo HVO-a i hrvatskih branitelja. Ali neki su to iskoristili, a nas su gurnili u stranu. Mene je moj otac, i sad je živ, molio 91. kad sam izjedno, a jedvo glavu živu izvuka. Ajde sređiti ja papire, ja kažem, ja se radije vratiti tamo nego da ostavim, da ja ne ratujem za svoje tu, da mi neko dođe sutra i ubije čaću mater, baku ili ne znam nija koga, brata i sestru. I on danas se meni smije, kaže, šta si radio? Sad iđi po stare dane u Njemačku. Sad bole leđa, moraju boliti. Ja imam ozljedu, nikad nisam, a i sad mogu proći sve revizije koje sam dobio na Kupresu kad su padale granate, neću sad zagrećat, imam tu izbučenu jednu, gdje se ovdje pitao, tata, kakva ti je ovo lopta? To je sine iz rata, pa di ti je penzija? Ja sam mislio da će biti ta vlast, pa će mi dati ono što zaslužio. A ovi ranjeno onda, nek mi pokažu gdje su ranjeni, gdje su bili. Toliko od mene, hvala. Dobar dan, ja sam Borislav, predstavljam branitelje, razvojačujem branitelje iz Gruda. Biću malo ni kratak, par čenica ću reći, hvala što ste mi to ovo dozvolili. Ja bih najprije zahvalio se svi ovim sam koji su na prvoj liniji, a sad se prva linija zove borba protiv korone. Mislim da su to doktori, stožeri i prije svega sestre i svi oni. Mi smo bili isto nekad prije na prvoj liniji i zato smo ovu situaciju nekako osjetili, pa po sebi znam kako je njima. A isto tako bi naglasio da postojimo mi koji smo u jednoj situaciji već koja sad je, znači ostajemo bez posla. Konkretno jedna obitelj koja u ovom slučaju iznosim svoju obitelj, a taki je u mom okruženju. Mi smo nekako mogli ovdje otići na more i raditi, međutim ove godine od toga neće biti ništa. Znači to je jedna obitelj koja ima petero članova u kojoj niko ne radi i tako da je ta oni poljoprivreda, u poljoprivredi nismo sami sebi dovoljni, borimo se na sve razne načine i s tim da oni ova sadašnja vlast moljava neki način da nam izađe susret u onomu što oni mogu, a da nama to može, da to nama može doprinijeti. Ja se ni što se tiče mislim da ne bi kraja više prije svega vama ni vrijeme i vi ste umorni, evo prije svega malo su to većine, iz ovoga se može izvući, iz ovoga se svega mora izvući naša htjenja, šta nama ni škripi i neka pouka i tako. Prije svega ja se zahvaljujem, hvala.